Godina 1889. Nasljednik obećanog Mesije pojavio se u Kadijanu. Njegovo ime je bilo Hazreti Mirza Gulam Ahmad. On je osnivač Ahmadijske zajednice i obećani Mesija i Mahdi. Sto 120 godina kasnije, Ahmadijska muslimanska zajednica ima petog vođu, našeg voljenog Hazreti Mirzu Masroor Ahmada i milijune sljedbenika diljem svijeta. Obećani Mesija napisao je knjigu Filozofija učenja Islama, koja otvara mnoge aspekte Islama i kroz svoje pisanje inicirao je mnoge međureligijske debate i interese. Čak i izvan Ahmadijske zajednice priznat je kao obrazovani učenjak i pisac, budući da je napisao razne religijske knjige i održavao debate i govore kako bi uvjerio ljude u ljepotu Islama. Njegovo pisanje promijenilo je način razmišljanja muslimana modernog doba. Islam Ahmadija muslimanske zajednice predstavlja slobodu. The very meanings of the word Islam are peace. Ljubav prema bližnjima, služenje čovječanstvu, ljubav prema prirodi. Islam is that religion which has given specific guidance on how to establish peace and has laid down certain rules to achieve this. Islam, pronalazak rješenja za socijalni i osobni mir. All of our acts are due to the teachings that were revealed to the founder of Islam, the Holy Prophet Muhammad, peace and blessing of Allah be upon him. Ahmadija muslimanski džamat, muslimani za slobodu, mir i privrženost. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dragi gledatelji, u narednih nekoliko minuta vidjet ćete kratki dokumentarac o projektu kojeg je nedavno organizirala Humanost prije svega Hrvatska. Za one koji ne znaju, Humanost prije svega nastala je iz potrebe da pruži pomoć ljudima bez obzira na njihovu religiju, boju kože ili političku opredjeljenost. Osnovao ju je 1994. godine u Velikoj Britaniji tadašnji međunarodni vođa muslimanske zajednice Ahmadija Mirza Tahir Ahmad. Danas ona djeluje u više od 40 zemalja na 6 kontinenata i surađuje s drugim organizacijama poput Crvenog križa, Oxfama i Save the Childrena. Organizacija koja ovo financira puno pomaže svima nama i svaka zahvalnost. Ovo mi je prvi puta sad i ovo mi se sviđa ova akcija. Kako se zatvorila željezara Sisak, broj molbi koji su prikupili za jednokratnom novčanom pomoći je porastao sa 20 mjesečno na 100. Meni to znači puno u životu. Momentalno sam u krizi, velikoj financijskoj, ja i suprug. Organizacija Humanity First i Ahmadija darovale su klinici za tumore opremu za liječenje onih najmlađih i najugroženijih. Zahvaljujem organizaciji Humanity First. Danas mi je srce veliko i puno zato što smo ovdje u ovoj klinici za djecu. Svima nama će uvelike pomoći donacija novoga kombija koju nam je donirala udruga Humanity First. Reagirali su, Humanity First je reagirao stvarno promptno, organizirali smo nekoliko sastanaka i sve je bilo gotovo i iznenađujuće brzo.
Trenutna je situacija u Račinovcu nešto bolja, zahvaljujući pomoći Slavonske udruge studenata i Humanity First, koja je prva organizacija došla na teren i vidjela razmjere štete i došla je odmah ponuditi pomoć. I naš cilj je omogućiti kvalitetan boravak. Dio tog boravka je omogućiti kvalitetno obrazovanje. Također iz Humanity Firsta. Evo, danas smo se ovdje skupili da bi podijelili dioptrijske naočale. Projekt je trajao nekoliko mjeseci.